Ako ti je upoznavanje sa mnom donijelo više lošeg nego dobrog, žao mi je. Nikada mi nije bila namjera povrijediti te ili ti učiniti nešto na žalo. Iskreno sam želio biti netko tko ti donosi sreću i podršku, a ne dodatni teret. Ako sam te razočarao ili ti nanio bol, to mi stvarno teško pada. Znam da život nekad krene u smjeru koji nismo očekivali i da stvari ne ispadnu onako kako smo se nadali. Ako su ti naši trenuci ostavili više tuge nego lijepih uspomena, iskreno mi je žalo. Moji su osjećaji uvijek bili iskreni i nikada nisam htio biti razlog tvoje boli. Sve što sada mogu reći je da mi je stvarno žao i da bih volio da mogu ispraviti stvari. Nadam se da ćeš pronaći svoj mir i sreću. A ako postoji nešto što mogu učiniti da popravim situaciju, samo mi reci. Ako ti se sviđa ovakav sadržaj i želiš vidjeti više, zaprati me i nastavimo ovo putovanje zajedno.